Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Radovi na dugo očekivanom projektu za sve stanovnike Slavonskog Broda u punom su jeku. Unatoč proteklim blagdanima i zimskim uvjetima na cesti ističu u Osijek-Oteksu, radovi na izgradnji podvožnjaka u Osječkoj ulici odvijaju se unutar planirane dinamike. U tijeku su radovi na izmještanju postojećih instalacija i izgradnji novih, što je preduvjet za izvođenje građevinskih radova na izgradnji podvožnjaka i pothodnika. Kako ističu u Hrvatskim cestama, zimski uvjeti na cesti uzrokovali su potpuni prekid radova u trajanju od 6 dana, a obilne količine kiše stalno su usporavale zemljane radove. Radove je dodatno usporila i dotrajala kanalizacija koja će se morati u potpunosti zamijeniti, no unatoč tome njihov završetak u roku do kraja ožujka 2016. godine nije upitan. Radovi doduše teku sporije i otežano, naime zbog dotrajalosti postojeće kanalizacije koja se ipak neće moći zadržati, već će se u potpunosti morati eliminirati i svi kućni priključci prespojit će se na novu kanalizaciju. Promjena osnovnog osobnog odbitka s 2200 na 2600 kuna donijela je barem minimalno povećanje plaće za radnike. No, s druge strane, izmjenom zakona o porezu na dohodak od 1. siječnja znatno se smanjuju prihodi jedinica lokalne i regionalne samouprave. Ukazivali su to i predstavnici Brodsko-posavske županije prilikom donošenja proračuna za 2015. Ističu kako država nije dala nikakve smjernice za izradu proračuna, a uz to još ne mogu procijeniti kako će se novi porezni zakon i odraziti na prihodovnu stranu proračuna. Smatramo da je to loše napravljeno jer vlada je morala, odnosno ministarstvo financija, napraviti aproksimaciju što će to na terenu proizvesti, koliko će to biti manji proračuni jedinica lokalne samouprave i regionalne samouprave, što nije učinjeno, i mi u ovom trenutku pretpostavljamo da je to gubitak za jedinice lokalne samouprave negdje oko 1.800.000.000 kuna na godišnjoj razini, konkretno za županiju Brodsko-posavsku, to je nekih 10% sigurno manje prihoda iz poreza na dohodak, to je nekih 5-6 milijuna kuna koji će nama puno nedostajati u programima i projektima koje smo zacrtali, govorim da smo već imali načelno proračun složen. Povodom nadolazećih predsjedničkih izbora, potporu kandidatkinje za predsjednicu Republike Hrvatske Kolindi Grabar-Kitarović dali su i predstavnici stranke HRAST, Pokret za uspješnu Hrvatsku. Pozvali su sve svoje članove i simpatizere da izađu na izbore te glasuju za prvu hrvatsku predsjednicu. Pozivamo sve članove i simpatizere stranke HRAST, Pokret za uspješnu Hrvatsku, te sve one koji su na prvom građanskom referendumu dali svoj glas za obitelj, neka izađu na izbore te daju svoj glas kandidatkinji za predsjednicu Republike Hrvatske Kolindi Grabar-Kitarović, koja je tada glasala za, kao i 80% građana Brodsko-posavske županije. Suprotno od protukandidata Ive Josipovića, koji je glasao protiv toga da se u Ustav Republike Hrvatske unese da je brak isključivo zajednica žene i muškarca. Hrvatska zaslužuje predsjednika koji osjeća bilo svog naroda. Nakon bolne istine o istupanju iz lige i kraja za prvu ekipu košarkaškog kluba Slavonski Brod, ostalo je upitno što s mlađim kategorijama. Na inzistiranje roditelja i preostalih članova uprave, trener kadeta i juniora Krunoslav Rimac odlučio je, bez obzira na situaciju u klubu, nastaviti rad s mladima. U srijedu ih je okupio na prvom treningu nakon blagdana i počeo s kratkim pripremama za nastavak sezone koji je pred vratima. Već idućeg tjedna kadete očekuje sljedeća prvenstvena utakmica. Šteta bi bila s te strane, mi smo trenutno prvi na tablici, imamo 3 pobjede, jednu smo utakmicu morali odgoditi i sve je pred nama i sad bi šteta bila da se to ne završi. Tako da mi radimo kao da je sve normalno, što nama i je u biti, da napravimo što bolji rezultat, da završimo prvi. E, sad kad završimo, ako završimo prvi, nek se ovi brinu kako šta, jer šteta bi bila, jer ne plasira se opet na polu završnicu koja nam je praktički tu pred nosom, samo je trebamo uhvatiti. Imamo još 2 jake utakmice u gostima protiv Đakova 7 i Đakova i kući imamo Đakova 7, znači 3 utakmice koje su nam ključne i ja se nadam da ćemo mi ostvariti svoj cilj koji smo zacrtali prije ovoga kad je bilo sve u redu.
Do kraja dana očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme. Puhat će slab do umjeren zapadnjak i jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura od 4 do 9 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.